Dragi gledatelji, dobra večer i dobrodošli u Treći element. Večeras govorimo o materijalima koji imaju toliko neobična svojstva da su dobili posebno ime metamaterijali. U kemiji mnoge tvari imaju neobična svojstva, no Saša, što metamaterijale čine drugačijim od ostalih? Pa najvažnije značajka metamaterijala je da neko od njihovih svojstava ne možemo pronaći u prirodi. Primjerice, ako uzmemo neki materijal koji je proziran i svi znamo da kad svjetlo spada na njega, da će se nekako slomiti. Što je veći taj kut, to će biti i veći kut loma. Kod metamaterijala možemo napraviti takvo svojstvo da pod kojim god kutom da pada svjetlost, ona nastavi se gibati potpuno ravno dolje. Još je neobični metamaterijal kojim bismo mogli obložiti neku kutiju i kad svjetlost pada na taj metamaterijal, uđe u njega, ali zaobiđe kutiju i izađe van kao da kutije uopće nije bilo. Poput onog plašta nevidljivosti u Harry Potteru. Zanimljiv primjer, no mnoge druge primjere metamaterijala kao i njihova svojstva donose nam naši gosti u nastavku emisije. O neobičnim novim materijalima večeras razgovaramo s profesorom doktorom Hrvojem Buljanom s fizičkog odsjeka Prirodoslovno-matematičkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Dobro večer. A s nama je i profesor doktor Silvio Hrabar s Fakulteta elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu. Dobro večer i vama. Dobro večer. Profesore Buljan, što se događa kad elektromagnetski val naiđe na neku normalan, obični materijal? Pa da bih to objasnio, ja ću evo iskoristiti i ploču. Dakle, svi znamo da je materija sazdana od atoma. Atomi imaju jezgru koja je pozitivno nabijena i nekakav elektronski plašt koji je negativan. Kada taj atom stavimo u električno polje, ono što se desi jest da elektroni budu malo pomaknuti prema izvoru polja. Dakle, atom počne izgledati ovako. I središte ovog negativno nabijenog elektronskog oblaka bude recimo ovdje, dok jezgra bude ovdje. Dakle, ta središta negativnog i pozitivnog naboja budu pomaknuta i mi kažemo da ono što se desilo u tom materijalu, da je taj materijal dobio nekakav dipolni moment i to označavamo sa vektorom P. E sad, ovdje tu je jedna ilustracija, odnosno skica nekakvog standardnog materijala koji je sazdan od atoma ili ako hoćete od molekula. Kada taj materijal stavimo u nekakvo električno polje, sada će svaki taj atom dobiti nekakvu polarizaciju točno kako je nacrtano ovdje. Dakle, dobiti će nekakav dipolni moment koji mi crtamo kao ovako male vektoriće. E sada, ukupna svojstva ovog materijala ovise o tome kako izgledaju ti dipolići. Ono način na koji mi karakteriziramo, dakle, svojstvo ovog materijala, to je nešto što zovemo polarizacija P i ta polarizacija P govori nam o gustoći ovih dipola koji se nalaze u materijalu. Elektromagnetski val, to su promjenjiva električna i magnetska polja. Elektromagnetski valovi su u biti vrlo širok pojam. Valovi koji dolaze sa antene na Sljemenu i dolaze do prijemnika gledatelja koji gledaju ovaj vaš program su u biti elektromagnetski valovi. Valovi koji dolaze od antena teleoperatera do naših mobitela su elektromagnetski valovi. Svjetlost koja dolazi sa Sunca je također elektromagnetski val. Što to u biti znači? Ovo tu električno polje oscilira u prostoru i vremenu i mi to crtamo na ovako nekakav način. Ono područje fizike i elektrotehnike o kojem mi govorimo danas, za njega je karakteristično sljedeće. Da valna duljina, odnosno udaljenost od ove tu točke do ove tu točke za vrijeme jedne oscilacije tog elektromagnetskog vala je znatno, znatno veća, nju crtamo kao lambda, pišemo kao lambda, je znatno veća od jednog atoma. Dakle, elektromagnetski val neće vidjeti svaki od ovih atoma pojedinačno, a ti atomi, odnosno njihov dipolni moment i ova polarizacija će oscilirati na neki način slijedeći ovo tu električno polje. Međutim, svjetlost, elektromagnetski val, ga neće vidjeti njegovu strukturu, nego će ga vidjeti kao neki kontinuum. I sad se postavlja pitanje kako mi opisujemo taj kontinuum. Pa ova polarizacija koja govori o gustoći dipolnih momenata,
kod većine materijala je linarno proporcionalna električnom polju i mi to pišemo ovako. Konstanta proporcionalnosti koja opisuje ovu tu vezu, bez da pišem točno formulu kako je to povezano, mi ju zovemo dielektrična permitivnost i ona općenito može biti funkcija od frekvencije elektromagnetskog vala, odnosno od valne duljine elektromagnetskog vala. Dakle, jedan jedini broj koji mi možemo izračunati poznavajući strukturu materijala, koji možemo izmjeriti za većinu materijala, je nam karakterizira kakav je odziv tog materijala na vanjsku pobudu, odnosno električno polje. Ukoliko taj materijal stavimo ne u električno polje, nego u nekakvo magnetsko polje, a elektromagnetski valovi u sebi imaju električno i magnetsko polje, tada odziv tog materijala, odnosno promjenu koja se u njemu dešava zbog prisutnosti tog polja, opisujemo sa jednim jedinim brojem koji može biti funkcija, odnosno ovisi o frekvenciji, i zovemo ga magnetska permeabilnost. Ovdje tu smo pretpostavili, dakle, nekakav linearni odziv, mi kažemo, tog materijala. Taj odziv može biti u nekim materijalima i kompleksniji i kompliciraniji. Međutim, u većini materijala ova dva broja su sasvim dovoljna da mi opišemo odziv nekog standardnog materijala sazdanog od atoma ili molekula na vanjsko električno polje. Evo, čuli smo sad kako se standardni, odnosno normalni materijali ponašaju kada naiđu na elektromagnetsko polje. Međutim, što se događa sa metamaterijalom u takvoj situaciji? Pa kao što nam je sada Hrvoje vrlo lijepo objasnio, kod klasičnih materijala se dešava nešto na mikrosvijetu. Nekakav pomak, i taj pomak je uvijek u istom smjeru kao polje samog elektromagnetskog vala. Zbog toga su ta dva broja koja opisuju svojstva uvijek pozitivni u našem svijetu. Što to u praksi znači? Što to znači u našem životu? Možda je najbolje da pogledamo na animaciji. Na ovoj animaciji imamo vrlo jednostavan primjer elektromagnetskog vala koji, na primjer, napušta vaš mobitel. I mi vidimo da taj elektromagnetski val se giba u prostoru i možemo primijetiti da ovaj impuls, dakle, rekli bi energija, putuje naravno od odašiljača prema prijemniku. Ali istovremeno i ovi mali vrhovi unutra putuju u istom smjeru. Dakle, mi bi rekli, inženjeri, a i fizičari, da je energija i faza putuju u istom smjeru. Ovo je naš svijet, pozitivni svijet. U vakumu su oba tada broja plus jedan. A što bi bilo kada bi živjeli u negativnom svijetu? Zamislite da postoji svijet u kojem su i permitivnost i permeabilnost negativni brojevi. Pogledajte ovu animaciju, možete li reći u kojem smjeru ide ovaj elektromagnetski val? Ponaša se zaista vrlo, vrlo čudno. Energija i dalje putuje od odašiljača prema prijemniku, međutim faza putuje u drugome smjeru. Što bi to značilo? To bi na glavačke okrenulo kompletnu fiziku i tehnologiju. Zakon loma bi glasio na drugi način, lobilo bi se na drugu stranu. Dopperov efekt bi bio drugačiji. Na primjer, ako čujete kola hitne pomoći koja dolaze prema vama, iskustvo nam govori da ton sirene čujete sve viši i viši. Ovdje bi ga čuli sve niži i niži. To bi nam omogućilo da napravimo antene koje su mnogo manje od valne duljine, plašt nevidljivosti, leću koja bi mogla pokazati objekte beskonačno manje od duljine valne duljine svjetlosti i još mnogo toga. Naravno, postoji problem. Tako nešto u prirodi ne postoji. Takvi materijali ne postoje u prirodi, međutim postoje u laboratoriju. Tako je. To je najbolji primjer gdje se može pokazati znanstvena inovativnost. Evo ovdje na ovoj skici pokazana glavna ideja metamaterijala. Kao što je Hrvoje lijepo objasnio, kada se atomi nalaze na razmaku mnogo manjem od valne duljine, elektromagnetski val ih vidi kao nekakvu kontinuiranu tvar. Pa to znači da mi možemo u stvari imitirati prirodu. Kao što imamo atome na razmaku mnogo manjem od valne duljine, mi možemo staviti male antenice na razmak mnogo manji od valne duljine. Što će se desiti? Elektromagnetski val će naravno pobuditi nekakvu struju u tim antenama, antene će zračiti natrag i sva ta zračenja zbrojit će se na način koji je vrlo sličan polarizaciji u klasičnom materijalu. Ali u čemu je razlika? Antene možemo napraviti kako god nam srce želi. To znači da ćemo mi dobiti umjetnu strukturu koja može imati epsilon i mi, dakle električna i magnetska svojstva, potpuno proizvoljna. To je metamaterijal. A gdje su napravljeni prvi metamaterijali i kako su oni izgledali? Prvi metamaterijal je napravljen u San Diego u Americi 2000. godine. Ja imam ovdje fotografiju. Tako je.
to izgledalo. Dakle, to je nekakva struktura na kojoj se nalaze nekakvi mali prstenčići i mali komadići žica koji su bili složeni u jednu vrlo kompliciranu strukturu koja je upravo davala negativna svojstva materijala i u tome se onda desila propagacija vala kako smo upravo vidjeli na simulaciji. Ovo je potpuno okrenulo elektromagnetizam i inženjerstvo. Dakle, ovo je svibanj 2000. San Diego, Amerika. A sada ću vam pokazati kako je to izgledalo kod nas. Ovo ovdje što vidite je 7. mjesec 2000. godine, dakle samo 2 mjeseca nakon prvog metamaterijala na svijetu, gdje je jedan kolega to napravio za diplomski rad. Kako mi nemamo tehnologiju kao Amerikanci, snašli smo se pa smo uzeli obične podložne pločice, njih nekako preradili i veliki broj ovakvih podložnih pločica smo kombinirali sa običnim žicama. Najobičnije žice kupljene u dućanu i sada je tu složeno 10 slojeva koji se vide na ovoj fotografiji i dobivena su svojstva vrlo, vrlo slična prvome metamaterijalu na svijetu. Ovaj uspjeh kada smo napravili metamaterijal, recimo za 20 kuna, svrstao je hrvatske znanstvenike u sam bok svjetskih istraživanja u metamaterijali. Stvarno impresivno. Profesore Buljan, ovdje vidimo kako je napravljen metamaterijal od koji funkcionira s radiovalovima ili mikrovalovima. Možemo li napraviti nešto slično sa valovima koji su od vidljive svjetlosti? Možemo. Dakle, ključna stvar je da ovi umjetni atomi, dakle ovi mali rezonatori, u biti ja ih gledam kao nekakve umjetne atome, ti umjetni atomi moraju biti puno manji od valne duljine svjetlosti koja se koristi. Pa tako, ukoliko koristite ove mikrovalove koji su recimo 3 mm do 30 cm valne duljine, sve je u redu dok su vaši atomi, umjetni atomi, dosta manji od tih valnih duljina. Ukoliko želite koristiti vidljivu svjetlost koja je od nekih 400 do 700 nanometara, jedan nanometar je milijarditi dio metra, ili ukoliko želite koristiti infracrvenu svjetlost na 1500 nanometara, što je vrlo zanimljivo zato što se ta valna duljina koristi u telekomunikacijama, dakle, možete graditi metamaterijale, međutim, vaši umjetni atomi koje koristite onda moraju biti manji od tih skala. S obzirom da je jedan atom veličine angstrema, dakle to je 1/10 nanometra, dakle 1/10 milijarditog dijela metra, mi u biti možemo, slažući te atome na skale od nekoliko desetaka nanometara, u biti graditi umjetne atome koji bi onda, umjetne atome i metamaterijale koji bi bili primjenjivi za valne duljine vidljive svjetlosti ili za valne duljine infracrvene svjetlosti. Tako. Na ovome nije stalo, nastavilo se istraživati na Fakultetu elektrotehnike i računarstva, ali i na Institutu Ruđer Bošković. Svratili smo tamo da vidimo što se radi. Metamaterijali su umjetne strukture kakve ne možemo naći u prirodi. Čovjek ih stvara koristeći se različitim materijalima koje oko sebe nalazi. Kombiniranjem različitih struktura dolazi se do novih materijala poboljšanih svojstava. Klasične antene se zasnivaju na tome da zrače elektromagnetsku energiju. U ovisnosti o promjeni frekvencije vi možete mijenjati kut zračenja glavne latice. I sad postoje nekakva ograničenja klasičnih struktura. Osnovno ograničenje klasične strukture je kut zračenja koji može biti između 0 i 90 stupnjeva, ali nikada ne može prijeći 90 stupnjeva. Smisao komunikacije je da ona bude strogo usmjerena s antene na prijamnik. Poboljšanjem klasične antene metamaterijalima može se postići upravo taj učinak. Dobili ste to da ne morate stavljati dvije klasične antene, nego koristite jednu te istu, jednu jedinstvenu antenu, metamaterijalnu antenu, koja može istodobno sa promjenom frekvencije signala na ulazu zračiti pod svim mogućim prostornim kutovima. Laboratorij za primijenjeni elektromagnetizam na FER-u ima dva cilja. Podupirati hrvatsko gospodarstvo u razvijanju novih proizvoda, kao i kvalitetnom održavanju postojećih, te znanstveni rad kojim se pokušavaju otkriti i razviti nove strukture i materijali. U visokofrekvencijama, a to je nešto što će nova generacija mobitela koristiti, znači 30 GHz, 60 GHz, gdje su valne duljine vrlo, vrlo sićušne, problem je da svaka mala pukotina u uređaju jako puno neželjenog zračenja elektromagnetske energije izvan uređaja. I onda, ovo je naravno skalirani model na niže frekvencije, ako stavite ovakve nekakve periodičke strukture, onda čak i ako imate pukotinu, a recimo ovdje postoji, neće ništa
izlaziti van, neželjeno izlaziti van elektromagnetske energije. Ovakvim se materijalom može kontrolirati količina i smjer zračenja. Iako je struktura na izgled šuplja, ipak spriječava širenje elektromagnetskih valova u neželjenim smjerovima. Još jedna primjena metamaterijala je minijaturizacija klasičnih mikrovalnih struktura, struktura za zračenje i vođenje elektromagnetske energije. Na primjer, imamo ovdje jednu klasičnu strukturu koja se zove valovod. Ona se koristi u radijskoj tehnici, radarskoj tehnici. Ima nekakva dobra svojstva. Dobra svojstva su mogućnost provođenja elektromagnetskih valova visoke snage, na primjer, uz male gubitke, za razliku od kabela. Ako vi u tu klasičnu strukturu stavite metamaterijal, vi ćete uspjeti tu klasičnu strukturu smanjiti na dimenzije koje su ovakve. U razvoju novih materijala sudjeluju i znanstvenici s Instituta Ruđer Bošković, koji su projektirali i mjerili radiofrekvencijske replike optičke žice. Trenutno se bavimo optičkom verzijom tog eksperimenta i gledamo kako bi mogli optičku žicu iskoristiti za nove strukture, optičke antene, optičke metamaterijale, procesiranje informacija na optičkim frekvencijama i sl. Optička se žica proučava kako bi se proširio frekvencijski raspon djelovanja postojećih elektroničkih i radiofrekvencijskih sustava. Na višim frekvencijama metali koji se koriste kao vodiči električne energije, na optičkim frekvencijama prestaju biti vodiči i postaju samoizolatori. Kako ne možemo zato koristiti metale kao vodiče, potrebno je promijeniti fizikalni princip. Tako da ovdje naparavamo uzorke, koristeći različite metale i dielektrike. Možemo ih dolje u labosu strukturirati na željene, kako bi napravili željene strukture ili komponente, i ovdje ih možemo mjeriti. Sve se radi na sićušnim uzorcima od oko 10 nanometara, što dodatno komplicira postupak. Vrlo je široka moguća primjena novih materijala, od optičkih antena do recimo optičkih čipova. Sve primjene mogu nam olakšati i približiti korištenje suvremenih tehnologija u svakodnevnom životu. Profesore Hrabar, evo vidjeli smo dio istraživanja. Želite li nešto dodati možda? Pa da, ja bih svakako pokazao par stvari koje su razvijene u Hrvatskoj u zadnjih 15 godina, jer do sada je bila najveća primjena metamaterijala u radiofrekvencijskoj, odnosno mikrovalnoj tehnologiji. U prilogu smo vidjeli minijaturizirani valovod, a sada pogledajmo da li možemo minijaturizirati antenu. Antena je inače vrlo čudan element, to je jedini elektronički element koji do sada nije minijaturiziran. Antena je vrlo tvrdoglava, ona želi zračiti samo ako je reda valne duljine. Pa ja sam ovdje donio nekoliko antena. Ovo je jedna, mogli bi reći, klasična antena koja se koristi već jako dugo, 60 godina. Izgleda kao, recimo, lijevak za vino. I ima slično svojstvo. Što ona radi? Ona usmjeruje elektromagnetsku energiju u željenom smjeru. Naravno, mana ovakve antene da je ona prilično dugačka. Zbog čega? Kada bi antenu skratili, energija bi išla na sve strane, a ne tamo gdje želimo. Potpuno isti princip vrijedi u akustici. Kada otiđete na koncert, u nekakvu koncertnu dvoranu, vidite trubu ili nekakav drugi instrument puhački koji se na jednaki način ovako širi da bi mogao akustički val ići koncentrirano u jednom smjeru. Bilo je mnogo pokušaja da se ova antena minijaturizira i do sada su oni svi bili bezuspješni. Mi smo na Fakultetu elektrotehnike i računarstva prije 10 godina razvili ovakvu antenu, pa ako ju usporedite sa originalnom antenom, odmah ćete primijetiti da je mnogo kraća. U čemu je trik? Trik je naravno u metamaterijalu. Ove ovdje žičice, koje su obične žičice za električne instalacije, dakle kupljene u dućanu. Ako možete samo malo okrenuti prema kameri da se bolje vidi. Dakle, ove žičice unutra, obične žičice kakve se koriste u električnim instalacijama, kupljene u običnom dućanu, su napravljene u nekakvu složenu strukturu koja se ponaša kao metamaterijal koji ima onaj čudan broj epsilon jednak nuli. Što to znači? To znači kad elektromagnetski val krene i u bilo kojem smjeru, on će se tako lomiti da će napustiti antenu okomito. I zbog toga je moguće napraviti malu antenu koja ima jednaka svojstva kao ova velika antena. Profesor Buljan, čuli smo da osim ovih radiovalova i mikrovalova možemo koristiti i vidljivu svjetlost. Grana fizike koja se bavi time je fotonika.
Točnije bih rekao nanofotonika. Dakle, radi se o sljedećem. Mi smo svi bili svjedoci u prošlom stoljeću od otkrića tranzistora kako je elektronika, dakle elektronika, se jako, jako smanjivala. Svi čipovi su se smanjivali i smanjivali. Sjećate se, prvi kompjuteri bili su užasno veliki. Danas mi imamo kompjutere koji su puno brži, puno jači od ondašnjih starih kompjutera i sve je jako minijaturizirano. Dakle, to je omogućeno s time da ti elektronički uređaji danas mogu funkcionirati na skali od recimo desetak ili nekoliko desetaka nanometara. Već sam bio rekao, nanometar to je milijarditi dio metra. Međutim, ono što je problem elektronike, ona je došla do određenih brzina i teško može biti dalje. Te brzine mi karakteriziramo sa frekvencijama. Došla je do brzina gigahertz. Gigahertz to znači da se nešto desi milijardu puta u sekundi. Iako to zvuči jako brzo, ako pogledamo kako funkcionira fotonika, odnosno fotonički uređaj danas, od optičkih kablova pa nadalje. Dakle, oni operiraju na frekvencijama koje su 100 puta veće. Dakle, elektromagnetski val vidljive svjetlosti je negdje na 10 na 15 Hz, što je čak i više nego 100 tisuća puta više od gigaherca. Međutim, ono što je problem je da valne duljine svjetlosti na tim frekvencijama su, već sam bio spominjao, nekih recimo 1500 nanometara za infracrvenu svjetlost. E sad, problem je u tome što vi ako koristite tako velike valne duljine ne možete minijaturizirati optičke uređaje kao što možete elektroničke. I sad šta imate? S jedne strane imate elektroniku koja je jako, jako dobro minijaturizirana, ali relativno spora. S druge strane imate optiku koja je jako brza i radi na jako visokim frekvencijama, međutim ne možete ju minijaturizirati. I ono što su ljudi se sjetili i pokušavaju napraviti danas, ja bih rekao i dosta uspješno u nekim segmentima, je napraviti nekakav brak ta dva područja, pa da dijete koje bi proizašlo iz tog braka ima dobre karakteristike mame i tate, odnosno da od optike uzme brzinu, a od elektronike da uzme tu minijaturizaciju. U biti, jedan fizikalni fenomen, pojava na kojem je utemeljena ta grana nanofotonike, su takozvani plazmoni, odnosno plazmonska pobuđenja. To je jedan, ja bih rekao, kvantno-mehanički fenomen, odnosno kolektivno pobuđenje elektrona, to jest materije, i svjetlosti, odnosno elektromagnetskog zračenja. Dakle, nekakvo miješano pobuđenje i materije i elektromagnetskog zračenja koje istovremeno može raditi na jako visokim frekvencijama kao što su frekvencije svjetlosti. Međutim, valne duljine tih plazmona su značajno manje od valnih duljina svjetlosti u vakumu. I na temelju tog koncepta ljudi danas pokušavaju raditi fotoničke uređaje koji bi bili na nanoskali, odnosno nanofotoničke uređaje. U biti, metamaterijali koji bi funkcionirali na frekvencijama infracrvene ili vidljive svjetlosti, u njihovim građevnim elementima, u njihovim umjetnim atomima, plazmoni su jako važni. Jedna stvar koja još nije, rekao bih, probijena, još nije razriješena sasvim u tim stvarima, su gubici. Kada vi dobijete to jako dobro dijete koje ima pozitivne karakteristike mame i tate, dakle, ono što je problem je da se ti plazmoni ne mogu propagirati jako daleko bez gubitaka i to je nešto na čemu i mi u Zagrebu radimo i na čemu radi jako puno znanstvenika u svijetu. Konkretno, način na koji se to pokušava riješiti su istraživanjem svojstava novih materijala. Jedan od novih materijala, na primjer, je grafen koji je otkriven 2004. godine i za njega je dobivena Nobelova nagrada 2010. To je, dakle, jedna tanka plahta, debela svega jedan atomski sloj, sazdana od atoma ugljika. Ono s čime smo se mi bavili su plazmoni u tom materijalu sa nekakvom nadom da će oni imati super svojstva i da će moći biti korišteni u tim građevnim elementima novih metamaterijala u budućnosti. I zaista se pokazalo da jako puno svojstava tih plazmona u grafenu su kvalitetnija i bolja od plazmona koje nalazimo recimo u standardnim materijalima na granici srebra i dielektrika, što je recimo nekakav, rekao bi, udžbenički primjer površinski plazmon. Vrlo zanimljiva istraživanja i imaju veliku primjenu, a znanstvenici su na neki način i bračni savjetnici, odnosno pokušavaju spojiti područja. Na takvom spajanju i novim razvojima radite i vi na vašem fakultetu. Da, ovo što je Hrvoje sada ispričao je svakako jedno od nadolazećih područja, plazmonika, nanofotonika, to je nova stvar.
Ono što je bitno da se tu mogu koristiti znanja iz klasične inženjerske discipline, iz elektromagnetizma, pa pokušati ono što smo već napravili u radiofrekvencijskom dijelu. Kao što smo u prvom prilogu vidjeli, mi smo bili minijaturizirali valovod na nekakav mali valovod sa metamaterijalom. Da li se nešto slično može raditi na optičkoj skali? U cijelom svijetu su vrlo intenzivna istraživanja takozvanih plazmoničkih valovoda. O čemu se radi? O običnim kuglicama, takozvanim nanokuglicama, koje su recimo od srebra, dakle nekog materijala, na razmaku vrlo, vrlo malom, i onda je poprečna dimenzija takve strukture, tog rekli bi nekakvog reda, puno manja od valne duljine. I to bi bio valovod koji bi mogao ići na optički čip. To bi mi htjeli raditi u Hrvatskoj, nažalost, kako se ja obično volim šaliti, danas sam zaboravio ključ od našeg nanolaboratorija. Tu tehnologiju nemamo, ali možda možemo nešto napraviti. Pa evo, ja sam donio ovdje primjer. Ovo ovdje vam je kuglica srebra od 20 nanometara. Doduše, ne znam što je večeras. O čemu se radi, sada ću biti ozbiljan. To je umjetna struktura, to je mikrovalni rezonator, koji ima potpuno istu raspodjelu električnog i magnetskog polja kao nekakva plazmonička kuglica. Ovo smo mi napravili, to je dakle skalirani prototip, to stavimo na stol, međusobno ih poredamo i mi zaista dobijemo repliku plazmoničkog valovoda. To izmjerimo uz male troškove i onda sa tim dizajnom otiđemo kod kolega u Ameriku, u nanocentar i molimo ih da to naprave na optičkoj skali. Dakle, i ovdje u Hrvatskoj se može istraživati nekakva nanotehnologija koristeći razne dosjetke. Donio sam još jedan prototip koji je možda zgodno pokazati, što je diplomski rad jednog kolege. Evo ga, ove kuglice koje su napravljene od stiropora i tu su sada nekakve žičice i zalijepljeni komadići kuhinske folije koje koristimo kada stavljamo ih u pećnicu za našu kokicu za Božić. Ovo su opet nanokuglice koje su izotropne, dakle ponašaju se jednako u svim smjerovima, i s ovim smo napravili dizajn nekih plazmoničkih komponenti koje se trenutno nalaze u procesiranju zaista na nanotehnologiji. Evo vidim, Hrvati su uvijek bili snalažljivi, vi ste također u svojim istraživanjima. U ovom bloku smo dosta govorili o fotonima, pa pogledajmo u nastavku nešto o fotoničkim kristalima. U svijetu ptica, gmazova ili leptira postoje jedinke koje se prilagođavaju okolišu u kojem žive kako bi se zaštitile od predatora. Fizičari danas pokušavaju stvoriti nove materijale koji svojim svojstvima mogu mijenjati boje kontroliranjem svjetlosti. Fotonički kristali su jedan dobar pristup za to, i oni zapravo koriste tu činjenicu da svjetlost, kad ulazi na materijal, ima tu igru s materijalom. Znači, interakcija svjetlosti vam je potrebna, potrebno vam je da vam svjetlost interagira s materijalom da biste dobili nešto više od ove obične svjetlosti koju svakodnevno zamišljamo kao nekakav ravni val koji putuje jako velikom brzinom u vakuumu. Pa recimo, jedna od stvari koju možete si zamisliti je da u takvim čudnim materijalima poručavate nekakve svjetlosne modove, to su dakle nekakvi paketići svjetlosti na rubovima takvih materijala, i da se onda pitate da li ja mogu u tom spektru, znači kad si razmišljam o stanjima, dakle o modovima svjetlosti takvim materijalima, da li ja mogu na primjer imati svjetlost jako male brzine. Fotonički kristali su periodičke strukture u prostoru koje mogu biti jednodimenzionalne, dvodimenzionalne ili trodimenzionalne, a čiji se indeks loma mijenja periodički na skali valne duljine svjetlosti. I ono što zapravo time dobivate je jedan materijal u kojem se svjetlost, koja je dakle nekakav elektromagnetski val, ponaša tako, to ponašanje možemo zamisliti najlakše tako da se foton u tom materijalu giba kao da vidi nekakve potencijalne jame ili brjegove. Zašto nam je uopće važno proučavati fotoničke kristale? Pa općenito možete postaviti pitanje što ako želim kontrolirati svjetlost? Da li ja mogu upravljati sa svjetlošću? Natjerati svjetlost da ima refleksiju samo na određenim frekvencijama? Da li ja mogu napraviti da mi svjetlost se propagira samo u određenim smjerovima? Znači da neke smjerove u prostoru uopće zabranim za svjetlost? Ili možda još apstraktnije, da li možete zatočiti svjetlost u određenom dijelu volumena? Odgovore na sva ta pitanja daju fotonički kristali, kojima je sve to moguće. Promjenom strukture kristala mijenjaju se i svojstva određenog materijala, te prilagođavaju potrebi.
Profesore Buljan, ovo su istraživanja na kojima vi radite sa profesorom Marinom Soljačićem na MIT-u u Sjedinjenim Državama. Možemo li doznati nešto više o vašim istraživanjima i suradnji? Svakako, pa već sam spomenuo donekle, dakle jedno od istraživanja koje smo imali su ta plazmonska pobuđenja u grafenu. Tu je možda zanimljivo, rekao bih, da ono što smo uspjeli pokazati dvije stvari u tom radu koji je objavljen negdje 2009. godine i pobudio je veliko zanimanje javnosti do dan danas, je da plazmoni u tom materijalu rade jako, jako dobro to zatočenje svjetlosti. Grafen, s obzirom da je debel samo jedan atomski sloj, onda plazmonska pobuđenja u tom materijalu, njihova valna duljina može biti čak recimo 40, 50 pa i 100 puta manja od valne duljine svjetlosti u vakumu. Dakle, ako vi koristite frekvencije koje odgovaraju infracrvenoj svjetlosti, čija valna duljina u vakumu je 1500 nanometara, ovdje to možete smanjiti na 15 do 20 nanometara, što bi značilo da možete ih koristiti kao, možete taj materijal koristiti kao građevni element nekih budućih metamaterijala. Druga stvar koju smo pokazali da istovremeno u tom materijalu postoji dobra šansa da ako jako čist uzorak, da gubici ne budu tako veliki kao što su kod standardnih materijala poput srebra. Onda smo išli i dalje, recimo nešto čime se bavimo trenutno je, ako odete u dućan sa tepisima i onda često u tim dućanima imate tepih, pa na njemu tepih, onak naslagano jako puno tepiha i to u biti sad izgleda kao nekakva trodimenzionalna struktura. U biti danas je jedno veliko, veliko značajno područje istraživanja da se uzmu ti dvodimenzionalni materijali koji su kao tepih, dakle, i da se slažu jedan na drugi. Dakle, grafen, pa onda neki drugi materijal, pa grafen, možda neki treći materijal, grafen, i tako se slažu ti dvodimenzionalni materijali i naprave se nekakav trodimenzionalni materijal. I sad si mi možemo postaviti pitanje, kao što je bilo govoreno na samom početku, kakav je odziv takvih novih umjetnih stvorenih materijala na elektromagnetsko zračenje. Recimo, ono što je zanimljivo, s obzirom da su slagani kao tepisi jedan na drugi, oni su vrlo često jako anizotropni. To znači njihova svojstva u ovoj tu ravnini tepiha su sasvim, sasvim različita od ovog svojstva u smjeru okomitom na njih. Pa recimo za jedan tako strukturirani materijal smo relativno nedavno pokazali da refleksija svjetlosti može biti izuzetno, izuzetno kvalitetna, da reflektira praktički 100% svjetlosti, da može biti izvrsno ogledalo. To je recimo jedan od mogućih primjera istraživanja na tim novim materijalima danas. Evo, dosta smo govorili o grafenu. Svratili smo kod našeg kolege sa Ruđera koji grafen koristi na svojem balkonu. Pogledajmo o čemu se tu radi. Ja sam Zoran Ereš, djelatnik Instituta Ruđer Bošković u Zagrebu. A trenutno se ne nalazimo na institutu, već se nalazimo na balkonu moga stana. Razlog je taj što prije točno 4 godine na ovom mjestu sam izradio reaktor za sintezu grafena. Cijelu priču je potaknuo moj mentor, profesor Silvio Hrabar, kojem sam prišao da bi dogovorio temu doktorskog rada. Naime, ja sam htio raditi doktorat iz ugljičnih nanocijevi, a on mi je onako malo vizionarski rekao: kolega Ereš, ugljične nanocijevi su ok, ali dajte pogledajte da li bi se dalo u Hrvatskoj izraditi grafen da probamo napraviti sa tim materijalom nekakve plazmoničke strukture. Prije točno 4 godine na ovom mjestu sam izradio reaktor za sintezu grafena. Ono po čemu je taj reaktor poseban je to što svi dijelovi tog reaktora su iz lokalnog dućana. Cijevi, ventili su iz dućana za kućne ljubimce, odio za akvaristiku. Kvartna cijev koja je srce sistema i na kojoj su visoke temperature oko 1000 stupnjeva Celzija i unutra je visoki vakum, je skinuta iz grijalice za kupaonu. Prema tome, mi u Hrvatskoj čak i sa manjim sredstvima nego
u razvijenijim zemljama možemo pratiti sami vrh svjetske znanosti. Sam materijal grafen ima prilično fascinantna svojstva, pa tako kada bi procesor u vašem kompjuteru doma bio na bazi grafena, on bi mogao raditi 1000 puta brže. Isto tako, grafen je proziran, vodi struju. Prema tome, vi od njega možete napraviti displeje za vaše ekrane ili mobilne telefone koji su fleksibilni. Znači, možete doslovce uzeti vaš mobilni telefon i smotati ga kao papir i staviti ga u džep. Nekim ljudima je to jako zabavno, recimo u Koreji, i oni daju silne novce da bi razvoj išao u tom smjeru. Isto tako, od ovoga materijala možete napraviti kemijske senzore u okolišu, pa tako, recimo, možete detektirati teške metale, insekticide, pesticide i tako dalje. Znači, u ovom reaktoru možemo izraditi jednoslojni grafen. To je materijal površine, recimo, 10 puta 10 mm, a debljina je samo jedan atom. Možemo izraditi višeslojne grafene. Znači, slažemo takve slojeve jedan povrh drugog. No, možemo izrađivati ugljične nanocijevi. Možemo izrađivati ostale napredne materijale, tipa heksagonalni boron nitrid, koji su recimo savršene keramike. Evo, vidjeli smo kolega Ereš, ne eksperimentira samo na Ruđeru, nego i doma. Spomenuo je i vas, pa evo da vas pitam za komentar. Da, možda je zgodno da kažem da je Zoran Ereš upravo bio taj koji je počeo u stvari ideju metamaterijala u Hrvatskoj, jer onda je on bio moj običan diplomski student i došao je u moj ured sav uzbuđen: profesore, profesore, pogledajte ovo, negativan mi, negativan epsilon. Ja sam rekao: čujte kolega Ereš, ja nikada nisam čuo za to. U čemu se radi? Amerikanci, koji su puno bolji od marketingu od nas, su dali u njihove lokalne novine objavu da će u 5. mjesecu biti objavljen prvi rad o metamaterijalima. I onda sam ja poslao toj dvojici autora e-mail i dobio sam njihov rad, i tako smo počeli raditi na metamaterijalima i zadao sam prvi diplomski koji je upravo radio kolega Ereš. Ali ovdje je bitno još nešto drugo. Pokazuje se da je ovo područje gdje zajedno moraju raditi i fizičari i inženjeri. I mislim da je to najznačajnije, da samo zajedno možemo doći do novih stvari. Saša je uvodu obećao plašt nevidljivosti, pa evo, vi ste nam donijeli ne baš plašt nevidljivosti, ali neki prototip koji bi nam mogao objasniti kako bi takav plašt mogao djelovati. Pa donio sam ja i plašt, tu je pred nama, samo ga ne vidite. Šalim se, naravno. Pa ideja nevidljivosti je jako, jako dugo prisutna u elektromagnetizmu. Ali da bi uopće shvatili ideju nevidljivosti, pogledajmo ideju vidljivosti. Ako uzmemo bilo što, ovu antenu, naravno svi ovdje vidimo. Zašto? Jer svjetlost, elektromagnetski val, se od ovoga odbija i dolazi na vaše antene oči i daje trodimenzionalni dojam da se tu nalazi objekt. Naravno, kada ga nema, svjetlost dolazi na drugačiji način. I u tome je ideja nevidljivosti. Kada bi mi oko objekta mogli staviti nekakvu strukturu koja bi postigla da val svjetlosti zaobiđe objekt, a dođe na moje oko sa istom raspodjelom kakva je u slobodnom prostoru, objekt bi bio nevidljiv. Međutim, odmah vidimo mali problem. Ako ja želim da zraka svjetlosti koja je prije išla ravno, kada nije bilo objekta, dođe sada do mog oka i pređe dulji put, a stigne u isto vrijeme, imamo mali problem. Treba ići brže od svjetlosti. Na prvi pogled čini se da je to nemoguće, ali moguće je i takvi su eksperimenti načinjeni. Mana tih eksperimenata je da plašt nevidljivosti, možemo reći, pojednostavljeno radi na jednoj jedinoj boji, ili točnije jednoj jedinoj frekvenciji. Općenito, problem svih metamaterijala je da su oni jako usko pojasni jer koriste rezonantne fenomene. Tipična širina pojasa je 10%. Međutim, mi smo na Fakultetu elektrotehnike i računarstva razvili aktivni metamaterijal koji ima širinu 4000%. Kada se to usporedi sa onih 10%, je priličan korak naprijed. I ne samo to, nego ovdje val putuje brže od svjetlosti. O čemu se tu radi? O jednoj običnoj žici koja vodi elektromagnetski val brzinom svjetlosti, ali žica na tri mjesta ima elektroničke sklopove koji se ponašaju, ajmo reći pojednostavljeno, kao negativni kondenzatori. I oni onda smanje kapacitet slobodnog prostora i val ide brže od svjetlosti. Ovo je prvi takav prototip na svijetu i to je pokrenulo istraživanja i trenutno u Americi 10 grupa radi na ovakvim superluminalnim aktivnim stvarima. Profesor Buljan, moram pitati, mislim, mi fizičari znamo da ništa ne može ići brže od brzine svjetlosti u vakuumu. Kako sad ovo? Pa, dakle, Einsteinova specijalna teorija relativnosti nam kaže da materija, energija, informacija
u biti ne može putovati brže od brzine svjetlosti i da ništa ne može putovati brže od brzine svjetlosti. Ono što je jako zanimljivo ovdje je da mi sad tu govorimo o nekakvim pojavama koje uključuju električne i magnetske svojstva tvari, odnosno elektromagnetske valove. Elektromagnetske valove, njih opisuje i sve ovo o čemu mi danas pričamo, teorija u fizici koja se zove klasična elektrodinamika, koja u biti matematički se može formulirati u četiri jednadžbe. Mi ih zovemo četiri Maxwellove jednadžbe po James Clerku Maxwellu, koji je prvi zapisao u toj cjelokupnoj formi. Neki kažu da mi fizičari imamo postere od Einsteina u svojim uredima, Einstein je navodno imao od Maxwella. Ne znam je li istina, ali pokazuje koliko je zapravo Maxwell značajan za fizičare. Maxwell je izuzetno značajan i njegov doprinos je izuzetno značajan. Ono što je zanimljivo je da je u biti upravo ta teorija klasične elektrodinamike, odnosno elektriciteta i magnetizma, pokazala da nešto ne štima sa takozvanim Galilejevim relativitetom. U biti to je prva teorija koja je sasvim usklađena sa Einsteinovom specijalnom teorijom relativnosti. Radi se o tome da je Einstein u biti proučavajući tu teoriju skužio da nešto ne štima i upravo nekakvi fenomeni i ideje iz te teorije su ga potaknuli da razvije svoju specijalnu teoriju relativnosti. Dakle, u samoj teoriji elektriciteta i magnetizma je ugrađeno to da energija ne može ići brže od brzine svjetlosti. Tako da, ukoliko uzmete bilo kakav uređaj, uključujući ovaj tu koji je pokazao Silvio, ukoliko izračunate tok energije na korektan način, onda bi uvijek vidjeli da energija nije nikada išla brže od brzine svjetlosti. Dakle, ono što se može desiti da fazna brzina ili nekakve drugi koncepti ili veličine idu brže od brzine svjetlosti, pa naizgled nam se čini kao da možda nešto ide brže od brzine svjetlosti, ali energija, materija, informacija nipošto ne, a pogotovo ne ukoliko to proizlazi iz teorije elektriciteta i magnetizma, odnosno Maxwellovih jednadžbi u kojoj je to ugrađeno unutra. Dakle, u samoj srži te teorije. Međutim, to ne znači da ovo ne funkcionira. Ovo tu itekako funkcionira. Međutim, kad kažemo da nešto ide brže od brzine svjetlosti, onda moramo se pitati što točno. Jel? Dakle, energija, materija i informacija zasigurno ne. Bližimo se kraju naše emisije, pa možda malo da nam približite budućnost ovih tehnologija o kojima smo danas govorili ovdje. Pa ja bih se referirao kad govorimo o toj budućnosti u biti na nešto što je rekao Silvio malo prije. Dakle, ovo tu je jedno izuzetno zanimljivo područje istraživanja koje je dodirna točka nekoliko područja. Dakle, sa jedne strane elektrotehnike i različita područja elektrotehnike, a sa druge strane ne samo fizike, nego različita područja fizike i čak i kemije. Dakle, tu se radi o fizici materijala u kojoj sudjeluju i kemičari koji grade nove materijale koje mi onda uključujemo u građevne elemente tih umjetnih atoma koje gradimo. Dakle, to je cijela jedna mašinerija koja se razvija izuzetno značajno kako bi gradila te materijale. Dakle, jedno područje fizike, fizika materijala. Onda imate fiziku kondenzirane tvari. Dakle, na početku emisije sam rekao da mi karakteriziramo te materijale kao kontinuum koji opisujemo sa dva broja. Da bi vi izračunali i razumjeli ta broja, potrebala vam je cijela jedna mašinerija teorijske fizike, odnosno fizike kondenzirane tvari ili eksperimentalne fizike kondenzirane tvari ako ju želite mjeriti. Dakle, cijelo jedno područje vam je potrebno da bi vi razumjeli taj epsilon i taj mu kojima opisujemo materijal. Znanstvena istraživanja. Još samo kratko vaš pogled u budućnost. Pogled u budućnost. Metamaterijali su počeli u elektromagnetizmu, ali su danas zaista nadrasli elektromagnetizam. Imamo akustičke metamaterijale, termičke metamaterijale, pa čak i seizmičke metamaterijale za zaštitu od potresa. Kada se oko nekakvog grada koji se nalazi na trusnom području stave nekakvi stupovi u zemlju i onda val potresa zaobiđe taj val. Slično postoji plašt nevidljivosti za akustiku koji istražuje američka vojska gdje se radi o nekakvoj vrsti kacige koja zaštiti vojnika od udarnog vala eksplozije jer glava postane nevidljiva. I možda kao zadnja stvar koja je zgodna za primijetiti, postoje čak teorije ili recimo spekulacije koje kažu da je u blizini crne rupe moguće imati negativan mi i negativan epsilon. Što bi to značilo? Da ono što mi zovemo pomak prema crvenom je možda pomak prema ljubičastom. Da li se svemir sažima ili se širi? To ćemo ne znamo.
u jednoj od naših sljedećih epizoda. Hvala vam puno na ovim zaista fantastičnim pričama koje postaju sve više i više realnost. Marko, sljedeći tjedan... Da, sve ovo postaje realnost, a do sada smo i gledali u znanstveno fantastičnim filmovima i vezano uz svemirske brodove. Sljedeći puta ne govorimo o svemirskim brodovima, nego o običnim brodovima, brodogradnji. Sve ono što se događa u Hrvatskoj, ali u svijetu, u ovom području, donosimo za tjedan dana. Vi nas pratite i dalje na našoj Facebook stranici. Nove epizode možete pronaći na platformi Hrvatske radio televizije HRT i HR, a sve stare epizode su na našem YouTube kanalu. I to je to. Vidimo se za tjedan dana. Doviđenja.